Ova knjiga naime nije tek zbir stihova, već je jedno naše malo zajedničko večerašnje putovanje, tiho, iskreno i duboko, kroz pejzaže emocija, sjećanja, snova i svakodnevice, onako kako ih vidi i osjeća jedna obrazovana, a nadasve senzibilna žena. Žena koja nas je svojim stihovima odlučila pustiti u najintimnije dijelove vlastitoga bića. Zbirka će večeras biti otkrivena ne samo riječima recentnih predstavljača, već i glasovima i umjetničkim vještinama njezinih učenika, Nikičinih učenika i učenica, mladih ljudi koji su njezinu životnu i profesionalnu posvećenost osjetili iz prve ruke. Kroz stih i glazbu donijet će nam djeliće njezine poetske duše. Evo, zato vas pozivam da ovu večer ne pratite samo slušnim aparatom, već i srcem, jer poezija koja dolazi tragovima duše je srce na dlanu. Hvala ti, Nikica, i molim vas pozdravite Nikicu. Nadam se da nisam zađero, ali osjećao sam nekako taj trenutak od prvih jutarnjih sunčevih zraka, od kada sam otvorio oči, bio sam, iako još uvijek snem, nadahnut. A na samome početku čuli smo i vidjeli, dakle, onaj jedan lijepi trenutak poezije u slici. Nastavljamo riječju. Naime, prepustit ćemo se sada i našem prvom predstavljaču. On sam je pred čitatelja, nema tome tek nekoliko dana, mislim, ponudio svoju novu knjigu ukoričenu u misli bez uputa za preživljavanje. On je profesor sociologije i kroatologije, naš Pavle Jančić, i recenzent je zbirke koji će nam ponuditi, vjerujem, svoj stručan pogled na stihove tragovima duše. Pavle, izvolite. Hvala ti, Seba, dobar večer svima. Dopustite mi samo uvodno da budem malo osoban. Dakle, ja i Nikica se poznajemo dugi niz godina. Znam je prvenstveno kao uspješnu profesoricu, brižnu majku, društvenu aktivisticu i dobru prijateljicu na kraju krajeva. Čak smo se jedno vrijeme intenzivno družili, kretali su u istom krugu ljudi, surađivali na nekim projektima. Ali nikad nisam znao da piše, da se bavi poezijom, i to ozbiljnom poezijom. Tako da mi iznenadila kad mi je poslala tekstove i ponudila mi suradnju u projektu tiskanja njezine prve pjesničke zbirke. Kad sam to sve pročitao i konačno se upoznao s njezinim radom, shvatio sam u biti koliko je dobra i u ovom segmentu svog djelovanja. I da sam u stvari iznimno počašćen što mi je ponudila da napišem predgovor knjizi, koji ću vam sad pročitati, u kojem sam u biti dao nekako svoje viđenje njezinog književnog stvaralaštva. Kočija riječi što putuje kroz noć. Tekstovi Niki Canić višestruko su zadani kontekstom unutar kojeg tiho diše sveobuhvatna metafora ženstva, sa svom svojom pričom o oslobođenju, kozmičkom povjerenju, vraćanju u ishodište svega, povratku na vrutke ljubavi. Njen umjetnički senzibilitet sastoji se u sposobnosti uočavanja i mapiranja onih sitnih detalja svakodnevnog života, nekih davno izgovorenih riječi, zaboravljenih dodira i mirisa, studentskih ulica, čineći od prostora svojih zapisa jedan poseban svijet, prebogat značenjima, zaokružen, autentičan i moćan u svom književnom soliloquiju. Ispod vanjskog okvira pjesme ili priče, autorica uvijek donosi natruke svoje osobne ispovijesti, bilo u obliku refleksivne balade ili razarajuće himnične granate, bačeno odjednom i snažno na granicu koja dijeli stvarno i snovito, realno i distopijsko, tužno i radosno, dok pohlepno ispija svaku minutu iz posude u koju je natočen dan. U vremenima kad su nježnost, naivnost i idealizam postali predmet svakodnevne poruge, kad su predrasude postale razlog za tomljivanje osjećaja,
kad je sukupnost među ljudskih odnosa svedena na lajkove i emotikone, Nikica Anić, kao neka neposredno srdačna susjeda, kad uporno svaki dan zove na kavu, resetira i rastvara taj takav svijet. Svodi ga na točkasti osjećaj pistovanja, na međusobno povezan niz sugestivnih slika, donoseći male priče o ljudskoj strasti i krhkosti. Donosi tišinu neizvjesnosti, ovlašne dodire i onaj tren kad oko zaiskri, a pogled valja skrenuti u stranu. Knjiga Nikice Anić nosi naziv Tragovima duše i sadrži 20 pjesama i 4 prozna teksta. U njima Nikica nadahnuto progovara o pitanjima koja su duboko ukopana u život naš svagdašnji. O sudaru cijelog niza svjetova koji proživaju jedan ljudski vijek. O ženama u dominantnom muškom svijetu, o majčinstvu, pjesništvu, odrastanju, pandemijama i ratovima. U tematskom smislu više nego jasno ova knjiga omaž ljepoti, čarobne posvete ljubavi. Ljubavi koja se ne uzvisuje, koja je senzualna, zaigrana i začuđena, ona ukradena ljubav koja sobu po mirisnu bunderu pretvara u kočiju što putuje kroz noć. Snagu svog izbrušenog autorskog izraza spisateljica teži otklon od grube stvarnosti, sve one težine postojanja koje s vremenom mijenja čovjekovu svijest, uporno tražeći ravnotežu duha, birajući zbližavanje umjesto otuđenja. Svoje motive Nikica transcendira u nadahnuti introspektivne rečenice, svoje tihe i melankolične poezije pretvara u svoj poseban i vrijedan prozni izraz. Pritom brižno pazi da ne izgubi sebe, svoj prebogati svijet snova i ideala koji su rezervirani samo za hrabre, koji slijede utabane pute, za oni koji se ne boje, a nepravde ne šute. Stihovi prozu Nikica Anić karakterizira mekoća izraza, ispovjedna narativnost, rimska kratkoća, prirodna ritmičnost govorne fraze i jasan jezik. Njene rečenice posjeduju svoju unutarnju dinamiku, svoju vlastitu metričku schemu i logični slijed. Njezin književni subjekt je sjetan, ali i vitalan, zvučan i postojan. Njen doživljaj svijeta okupan nepatvorenim literarnim talentom, ali i onim sunčnim listopadskim banjama na čuvenoj Dubrovačkoj hotelskoj plaži, ovom knjigom pretvoren je poseban i domljiv umjetnički izraz. Nikica Anić onaj koji bi brist iz pjesme Arsena Dedića, koji živi od ravnoteže i radi bez zaštitne mreže, bez lovca i bez slave, uvijek na toj skliskoj pisti između sna i jave. Jer za Nikicu je život, a tako i književnost, prije svega pitanje časti. Čestitam Nikice, hvala. Hvala Pavo. Sad, neka naša ideja za ove naše iduće poetske minute bila je prepustiti štafetu, dati riječ mladima. Onima u čijim se godinama negdje najintenzivnije i budi jedna poetska misao. Da, to nam je trebala nas je svojim umjetnosti počastiti učenica Mija Gečević. Nažalost, kako to biva ovako u vrijeme naših ovih viroza i svega ostaloga, Mija nam je osinoć u febri, tako da ćemo mi poželjeti što brže ozdravljenje. A kako smo mi svi u principu mladi, onoliko koliko se mladima osjećamo, onda ćemo u stvari mikrofon prepustiti one koje se mladom i osjeća, i to i jeste doista, a to je naša mlada autorica Nikica, koja će interpretirati svoju pjesmu o mladosti. Sjećaš se naše mladosti, mojih teških studentskih kovčega koji si nosio do kraja 5 u Demetrovoj. Puta koji smo prelazili od tvojeg do mojeg haustora, pazeći da se ne poskliznemo na ledu pod teretom zbunjenosti. Tvoj modri kaput i moja šarena pelerina često su viđeni naslonjeni jedna na drugu. Moje djevojaštvo i tvoja belina u mraku, među policama s knjigama i stolom prepunih bilježaka s predavanja. Na kauču koji smo prekrivali narančastim prekrivačem samo kad gosti dođu.
Pospani glas radija svaki puni sat čitao je vijesti. Sjutra su tvoje modre oči postajale modrije, je li od svjetla ili svjetova koje smo otkrivali. Sva pisma Dubrovnik, Zagreb i obratno, svi procvali bademi u paketu, sve svježe smokve pokrivene velikim listovima iz kojih je još curilo mlijeko, oko jegli obilja. Prijatelju moje mladosti, u nestašnoj igri odrastanja obogatili smo se mudrošću, osnažili samopouzdanošću i naučili pretvaranju. Ali smo se udaljili, posve se udaljili od sna koji smo slijedili na putu od broja 7 do broja 5, drevnim stubama naše zagrebačke mladosti. Bravo, nekako divno. Da nije zagrebačka adresa, onaj smeni radijski glas, definitivno bi se prepoznao u njemu. Sad, drage naše gospođe i gospari, ja predlažem da, molim vas, lijepim, toplim pljeskom pozdravimo sada doista je stigao trenutak za naše mlade umjetnike, jer mladi čelisti Đile Čatić i Lovro Marković će izvesti treći stavak sonate za duo violončela u G-duru, skladatelja Jean-Baptiste Barriera, tako da će jedan zvuk violončela i stih večeras govoriti istim jezikom. Molim vas, topli pozdrav. Ajme Filip, kad bi barem mogli još malo, otkriću vam, bit će još malo. I uz jedan krasni vokalni dodatak. Hvala vam. I što reći, već nastavljamo dalje ovim jednim zbirom naših taktova i riječi,
A u životu zbirke, složit ćete se, vjerujem, jednako ili barem gotovo jednako važan kao i autor jest i pažljiv čitatelj. Netko tko čita i između redaka i s dušom. Zato ću ja sada pozdraviti i pozvati našu dragu gospođu profesoricu Mirjanu Kaznačić, koja će s nama podijeliti svoj doživljaj zbirke onako kako ga osjeća, vidi i pomalo nosi. Izvolite. Dobar dan svima. Radost je večeras biti za istim stolom sa profesorom Pavlom Jančićem i profesoricom Nikicom Anić, kojima ću se u daljnjem dijelu svog obraćanja vratiti s njihovim imenima, a to su Pavlo i Nikica, u duhu divne misli Tina Ujevića, koji je učestalo ponavljao da se imenom obraća i zamjenicom ti samo onima koje voli. Počet ću malo drugačije nego sam mislila i započet ću rečenicom kako nam je lijepo večeras. Ne samo zbog ovih divnih stihova i osobe koja ih potpisuje, nego zbog ove mladosti koja je večeras s nama. I Nikici, i Pavu, i meni, to je životni poziv i nešto što nas čini sretnima, to je ova mladost koja večeras s nama ispunjava ovu večer ljepotom i tako je divno slušati ih i gledati. I Pava i Nikicu povezuje jedna misao koju su oni rekli u drugačijim situacijama i neovisno jedno od drugome, a do koju sam ja pročitala, da su za njih život i poezija čast. To je zaista velika misao, a meni je večeras čast govoriti o tome kako ja doživljavam Nikicinu poeziju i kako smo se uopće ona kao autorica i ja kao čitateljica i ljubiteljica poezije povezale do toga da baš ja večeras evo kažem nekoliko osjećajnih misli o njezinoj poeziji. Moj cilj je večeras vama svima zaista poručiti, opet ću se vratiti na Tina Ujevića velikoga, da knjiga nije hrana, ali je poslastica. Ovo libro koje ja držim u ruci zaista je poslastica. Zašto toliko spominjem Tina? Ne slučajno, zar ne? Tin je, kako je ona napisala za svoga sina, njezino bajkovito biće. Inspiracija sva počima s njim i završava. Ja ga s velikom ljubavlju večeras spominjem i za svoju radost i za njezinu radost, jer evo on je večeras s nama, studentske obveze ne dopuštaju, ali to ne može ljubav spriječiti, ljubav nema granica. Ja sam se sa poezijom naše Nikice upoznala putem medija, medijskih mreža, ali kako Nikica ima običaj svaku svoju objavu popratiti jednim bogatim, lijepim tekstom, ja sam uvijek pozorno čitala te popratne tekstove. U jednom trenutku mi se učinilo da to više nije samo popratni tekst, da je to nešto drugo i onda sam ugledala inicijale nakon tog teksta i vidjela da je to ženski rukopis sa potpisom, dakle, autorice čije pisanje večeras mi slavimo i u njemu uživamo i predstavljamo ga. Kako je mene ta poezija postala dio mene, ja sam počela pisati komentare, kao što je Sebastian i rekao u ovom svom uvodnom dijelu, i u tim komentarima stvorila se jedna komunikacija između autorice i proznih i tekstova i poezije i mene kao osobe koja zaista uživa u njima. A zašto sam toliko uživala? Ne samo zbog te vrijednosti u smislu književnom, nego jer sam pronalazila sebe. Činilo mi se na momente da to pišem ja. Sve taj sustav vrijednosti kojeg ona dijeli, kojeg ona cijeni, do kojeg je njoj stalo, svi ti neki životni trenuci odnosa prema obitelji, prema vlastitome djetetu, prema domovini, prema gradu u kojemu živimo, prema mladosti. Ja sam u svemu tome pronalazila sebe i njezina, ja sam stalno čekala kad će ona nešto novo
objaviti. Ono što bih izdvojila sada malo iz struke u njezinom stvaralaštvu jest da Nikica ne prihvaća osrednjost. Dakle, u duhu one mudre Držićeve da se s vremenom valja akomodat, koju mnogi krivo shvaćaju, pa onako tumačimo, što ćemo, tako je vrijeme, tako mora biti, prilagodimo se. Ne, Nikica to ne prihvaća svojom poezijom. Ona se bori protiv osrednjosti, ona ne može zamisliti život bez zagrljaja, bez poljubaca, bez toplog stiska ruke, bez uživanja u suncu. Ona trči za suncem, kad je najteže, ona trči na ugrijanu taracu ispred Excelsiora, ona tamo sebi pokloni pogled na Lokron, pogled na ovu našu bisernu školjku, ona sebi pokloni pogled na more, ona sebi pokloni radost života i življenja i to budi u nama i mene to jednostavno oduševljava. Ona i kad razmišlja, kad piše o ratu, ona kaže sljedeće: ne može nečiji mahniti divlji trenutak i hir uništiti moj dom, ne može uništiti moju mladost, ne može uništiti moj san, jer ona je kao studentica napustila voljeni grad jer je taman maturirala i u tom strašnom vihoru ludila otišla studirati u Zagreb, daleko od voljenih i od svoga doma. Ali ona se ne predaje, ona uvijek gleda u onu pozitivnu stranu, ona vjeruje životu, ona vjeruje sebi. Drugo, što kod Nikice me isto tako čini sretnom i zadovoljno da učitam njezinu poeziju, to je da ona ne zaboravlja. Ona ne želi zaboraviti apsolutno ništa. Ne samo ono što je bilo lijepo, što zovemo srećom, što zovemo uspjehom, što zovemo ostvarenjem sna. Ona ne želi zaboraviti ni one ružne stvari. Ona iz svega uči i nama nudi, stavlja na trpezu ispred nas divnu platu životnih savjeta. Pavo je nedavno u današnji dan na predstavljanju svoje knjige rekao da to nije njegova knjiga, to nije nama savjet kako ćemo mi to preživjeti. Poezija upravo tome služi. Pavo, i tvoja knjiga i Nikice, tvoja knjiga nam itekako mogu pomoći da preživimo ovo zahtjevno vrijeme u kojem nam se nameće jedan drugi način života, jednom strašnom brzinom. Ponekad nešto prihvatimo da ni ne znamo da smo prihvatili, nismo svjesni tih promjena koje prihvaćamo, ali pjesnici zato pomažu, oni tome služe da nam kažu može i drugačije. Može i ovako, zaustavimo se, stanimo na loptu, ljubav je svuda oko nas, ljepota je svuda oko nas, možemo biti sretni i možemo se suprotstaviti ovom vremenu u kojem živimo. Pjesma koju je pročitala, pjesma o mladosti, meni je najdraža. Ja je zaista odvajam, svi izdvajamo svega ovoga. Svi koji smo bili studenti, svi koji smo imali studente, dakle znamo kako izgleda povratak u mjesecu listopadu, koncem rujna u Zagreb, kad smo još onako sa okusom mora i okusom soli, kao što bi rekao, otpjevao Arsen Dedić, se vraćali u Zagreb kad je on već vlažan, kad je on već pun rose, kad je on već i hladan i tako, a mi smo dolazili iz ovih krajeva, trebalo je položiti ispite u te sobe gdje ona spominje taj narančasti prekrivač koji je samo služio kad neko dođe. Znači, znamo kako izgleda studentska soba, hrpe papira, zabilješki iz predavanja iz kojih valja učiti i taj prijenos teškog tereta, kufera, burse, čega li već, od haustora broj 5 do broja 7, meni je to divno. Dakle, jedna tako sočna, ljubavna slika, tako jaka, u kojoj se svatko od nas može prepoznati i te smokve koje se spominju, dakle koje su ostale iza nas u Đardinima, a majke su ih uvijek nekako uspijevale složiti da one do Zagreba dođu u komadu, a znate kad na placu donesu naše žene iz Đardina da je to teško, da se ona ne zniječi, a majke su uvijek znale, ljubav uvijek zna kako i što joj je činiti. I dakle, te neke slike zaista su divne i zaista u čovjeku na lice iznesu osmijeh.
Ako vam i taj se osmijeh zadrži. I ako vam iznesu tugu, ma nije to suza zbog tuge, to je u Nikicinom stilu napisano da je to opet suza radosnica, da je to opet nešto tako plemenito i lijepo. I pismo Sinu, to ću posebno izdvojiti kao nešto zaista drugačije. Prije toga je i ova pjesma koju ona spominje i čudi se kako je jedno maleno dijete tako brzo postalo čovjek i već pakira kufer i ide u Zagreb studirati, a do jučer je to bila ona. I pušta ga da ide naravno, sretna, jer život ide svojim tijekom, i kad je otišao i zatvorio vrata, pita se i što sad? O ovome će svaka majka prepoznati trenutak kad odlazi dakle dijete, a posebno ti njezini zagrebački koraci koje ona i sada čini kad odlazi u Zagreb, gdje traži dakle sinjorinu u crvenome, kao što je slučajno i večeras jeli, u crvenome kao što je slučajno sve crveno, ali ona ne tuguje za studentskim danima. Ona je zahvalna životu što ih je živjela, ona je sretna zbog onoga što je studiranje od nje stvorilo, ona je sretna za onaj doprinos svoj koji je dala mijenjanju čovječanstva, jer svi studenti su studenti, lijepo je biti student, jedan Pavo, jer mislimo da ćemo promijeniti svijet, ma i mijenjamo ga. Svaki čovjek bar milimetar promijeni ovaj prostor u kojemu živimo. Ali Nikica to tako savršeno opisuje da to čovjek može nacrtati i ostane vam trajno u sjećanju. I kad to pročitate za 10 minuta sebi kažete, ajde mi ja to opet pročitati, to je tako lijepo, ja ću to opet. Ja sam doma svoje obitelji znala pred objed, čekajte da vam ovo pročitam, poslušajte. Dakle, to je njezina poezija. Kada je riječ o stilu u kojem piše, ona piše jednostavno, prepoznatljivo. I tu nam ona parola koja je mene pratila 44 godine u razredu, što je pjesnik htio reći, i ta misao stalno djeci, a što je pjesnik htio reći, ne treba vam. Ona vam sve kaže i u tome je snaga njezine poezije. Što je sve jasno, a vjerujte mi da je teže tako pisati nego u metafori. Metafora ima svoju snagu, ali ovako pisati, a da taj rukopis, taj stil, ta rečenica opet bude moćna, bude snažna, zaista može samo netko tko ima, ja bih rekla Nikice Pupačićevski način pisanja, pustiti misli da teku, s jako malo zareza, s jako malo znakova interpunkcije, mi stavljamo gdje mi kao čitatelji osjetimo želju, ovdje ću se zaustaviti, ovdje ću malo osjećajima pustiti na volju. Ima početak i kraj, a sredina i cijela misao, cijeli sadržaj je naš. I meni je zato ta njezina poezija toliko moćna. Ima i sjete, ali čim ona osjeti da je nešto sjete, ona se začas prebaci, ja bih rekla, u ritam linđa, u rimu, i onda najednom sve postane lijepo i krasno, i ja sam joj beskrajno zahvalna na ovoj zbirci u kojoj ima toliko radosti i toliko životne mudrosti, i drago mi je da se odlučila objaviti, trebalo joj je vrijeme, nije se odlučila baš tako jednostavno. Osjećam da će brzo da će i drugo izdanje, jer toliko toga ima da je čudo da se odlučila za ovako jedan sažeti izbor po njezinom, dakle, odabiru. Ovu knjižicu koja tako zgodno stane na ruku, koja je lagana kao perce, ali je sadržajno tako snažna i moćna, možete uvijek imati sa sobom i pored sebe. Ako je uzmite je, držite na komončinu, pročitajte pred spavanjem nešto, osmijehnite se, pročitajte ujutro kad se budite, osmijehnite se i sa životnim osmijehom i optimizmom naše Nikice krenite u susret suncu, u susret Excelzioru, banjama, valovima na banjama, zakonu, putu od Bosanke, krenite u susret životu, toliko je radosti oko nas da evo, hvala Nikice, piši i dalje, obrajdu nas jako brzo s novom, ti Pavo, brzo izdaj drugu, jer trebaju nam vaši
stihovi. Hvala vam i jednome i drugome. Da ništa nije slučajno, mislim da upravo govori činjenica da sam ja sasvim slučajno napisao onu poveznicu s naglaskom važnosti autora i pažljivoga čitača. Dakle, ništa nije slučajno. I doista je, hvala gospođi Mirjani, toliko nadahnuto je govorila što upravo svjedoči o toj povezanosti, ali i zaljubljenosti u pisane riječi. Mislim da je neki sukus i naglasak upravo, barem moga doživljaja, taj da gotovo obvezujuće, ali onako ugodno obvezujuće ću uzeti knjigu u ruku i izlistavati, iščitavati stranicu po stranicu i mnogima se i vraćati. Hvala vam na tome. A sada nastavljamo dalje, opet uz naše nekako najmlađe. I gospođa Mirjana je stavila naglasak na tekst Pismo sinu za rođendan. Pa sada ćemo to čuti u interpretaciji jedne od učenica koje su stasale uz svoju profesoricu. Ona je Nina Vujčić i prepuštamo joj mikrofon za Pismo sinu za rođendan. Pismo sinu za rođendan. Život je za hrabre i oni koji se bore da za sebe otrgnu najbolji dio kolača. Ne čekaj da ti netko da nešto jer si zaslužio. Puno njih će te preskočiti u redu, premda ne zaslužili ni komadić. Ostani dostojanstven i pristojan, kako sam te i učila. Ali podigni glas za sebe, jer drugi to neće. Istražuj ono što te zanima. Neka ti interes raste s novim saznanjima. I gomilaj ga u sebi kao moć. I ne daj budalama da ti prodaju trivialne i površne priče kao vrijednost. Vjeruj u svoje vrijednosti. Odmakni se od gomile ako joj ne pripadaš, ali nauči se kretati kroz tu istu gomilu čvrstim korakom prema svom cilju. Samo krči sebi put, jer svatko ima pravo na svoju stazu. Nađi sličnu dušu, da osjetite titraje i dijelite veselja. Da spojite osobne različitosti kroz razgovore, slutnje i rasprave. Nije lako, ali traži. Planiraj, pa makar i ne ostvario uvijek sve. Ali planovi su nam putokazi u životu u kojem ponekad i zalutamo na kratko. Ali ti putokazi vrate nas nazad. Imaj snagu stoljetnog hrasta koji je duboko ukorijenjen, ali stalno raste i lista novim svježim lišćem. Kad ti bude teško, znaj da je u tom trenu nekome uvijek teže i da nema tereta koji neće u kratkom vremenu pasti s tvojih ramena. Maknut ćeš ga ili sam, ili Bog, ili vrijeme. Budi sretan i usrećuj, jer to je bogatstvo koje će ti život činiti još ispunjenijim. Budi lučonoša i kad je mrak, jer ta luč će osvijetliti i tvoje lice i lica onih koji su u mraku. Ti si ti. Ne uspoređuj se s drugima. Nismo stvoreni da budemo isti. I smij se, puno se smij, jer smijeh je pjesma naše nutrine koja je zaljubljena u život i koja pjeva i slavi svaki dan kao rođendan. Bravo, Nina. Jako lijepo. Vidimo se na radu. Hvala Nini. A evo, u principu znao sam da ćemo večeras biti dijelom jedne prelijepe poetske večeri, ali nisam znao i za ove nezanemarive doze proze. Evo, i meni ovo otkriće. Hvala Nikica. Idemo dalje. Ok, red riječi, red glazbe. Obećao sam vam da ćemo imati u nastavku večeri još jednu dozu naših mladih čelista, naše Đile Čatić i Lovra Markovića. Oni su sada ovdje više u svojstvu jedne glazbene podloge koja će
istaknuti pjevački prinos naše mlade Mare Knegog. Dragi ljudi, čućete jednu doista osobitu izvedbu pjesme Vilo moje. Molim vas, mlade umjetnice i umjetnici, da može još malo snažnije. Kako divno, kako toplo, neiskvareno. Hvala vam, draga naša mladost, i mi kad smo ovako ponekad sa druge strane, nekako znamo da ostavljamo ovaj svijet u dobrim rukama. Mara, draga, ovo je bilo predivno. Ja cijeli život pjevam i znam koliko je to teško, ma koliko se to činilo nekome lako. Ali ono što iz svoje duše davaš u ovom trenutku, što si dala, ti si dala sve. Baš ti hvala. I znam koliko je u ovim trenucima ovaj trojac ovdje, profesorski, sretan i ponosan na ovu svoju mladost koja odrasta uz do sada onu izgovorenu riječ, a sada i pisanu riječ naše Nikice Anić. Molim vas, ovaj trenutak je u stvari onaj koji smo svi čekali, pa možemo li pozdraviti ono tako gromoglasno našu Nikicu Anić. Sad mene ovaj novinarski mail navodi da ja postavim jedno 10-15 pitanja, ali neću ni jer Nikica, prijateljica, Dubrovkinja, prava dama, profesorica,
i pjesnikinja. Nikica, izvoli. Čujem se. Ja neću u razredu uvijek govorim pred mnoštvom, ali danas stvarno imam tremu. Ovako, htjela bih vas sve pozdraviti i zahvaliti vam što ste se u velikom broju odazvali i došli ispunili Salođu zrcala. Stvarno nisam očekivala veliki broj i hvala vam na tome. Ovaj trenutak je za mene jako važan, emotivan i sretan. Znate kako kažu da je prva zbirka koju prvi poljubac. Pamtiš ga cijeli život, svi se sjećate svog prvog poljubca, vjerojatno. O svojoj poeziji ja da nešto vam sada kažem nekoliko lijepih riječi, ja nekako mislim da u stvari pjesnik najljepše govori upravo svojom poezijom. Ono što osjeća, to iskaže riječima. I ja sam sigurna da ćete se mnogi vi prepoznati u nekim situacijama koje sam ja tu opisivala, zato što se radi o nekakvim općim ljudskim emocijama, majčinstva, ljubavi, rata, teških razdoblja korona, naše povezanosti s prirodom. I to je u stvari ono što svatko osjeća. Ja sam eto možda imala snage, hrabrosti to zapisati, podijeliti s vama. U stvari i svrha poezije je da ljudi čitaju i da osjećaju, da se poistovijete s onim osjećajem koji je pjesnik opisao. Tako ja ću biti sretna ako vi odaberete neku svoju i budete samo voljeli. Sad u zadnje vrijeme me često pitaju otkad ti pišeš. Pa ja pišem otkad znam za sebe. Mala djevojčica koja je u svojoj osnovnoj školi pisala neke pjesme, pa u srednju školu, pa u nekim zelenim godinama, kad su mreže to omogućile, pisala te svoje statuse, razmišljanja. Često su me, baš zbog toga, neki novinari, mediji bi to uočili, pa su me zvali, bila sam gošću u nekim emisijama, ali nikad nisam u stvari imala hrabrosti to nekako podijeliti sa svijetom. Ova zbirka u stvari nastala na nagovor mog sina Tina, kojeg smo puno spominjali i zaista nam je govorio, i on ujedno je autor naslovnice i on je stalno govorio, mama ti lijepo pišeš, pa šteta ti je da to ostane, ajde ti to objavi. I onda kad dođete ovako neke godine, 50 godina, onda stvarno mislite, pa nema toga što ne mogu napraviti. I onda krenete u jednu novu fazu i evo, skupite hrabrosti i tako su nastali tragovi duše. Ono što bih ja htjela večeras napraviti je spomenuti neke ljude koji su meni izuzetno važni u mom životu bili i koji su me oblikovali. Prvenstveno to je moja mama Sonja, koja je večeras s nama tu, koja je meni ko maloj djevojčici pred spavanje, znate više se čita od Crvenkapica, Patrna Ružica, koje ste bajke, ona bi meni uzela na veliku, sjećam se, velika bijela knjiga svjetske poezije i čitala Edgar Allan Poe, Belipa, Jesenina, pa Puškina i tako sam ja ako vrlo mala djevojčica tonula u san, slušajući tu poeziju i zavoljena poeziju. Druga osoba koju bih htjela spomenuti je moj tata Veljko, koji dugo nije već s nama tu, ali koji je bio jedna ovako senzibilna umjetnička duša koji je sam uvijek nešto pisao. Mi imamo u obiteljskom arhivu jako puno njegovih pjesama, misli koje nikad nismo objavili, ali evo tata, hvala ti na genima. Sigurna sam da nas gledaš od ovog sada, da si sretan. Hvala mojim krasnim prijateljima Pavu, gospođu Miljani, koji su tako stvarno nadahnuto govorili. Hvala svim ovim učenicima, ovim mladim licima koji su došli ovdje. I onako kad sam ja rekla idem ja radim promociju, oni su onako otvorena srca došli što mi možemo, kako mi možemo sudjelovati u tome. I evo vidjeli ste, bilo da je to bilo riječju, bilo da je glazbom, bilo plakatom koji su oni izradili, bilo svojom prisutnošću i došli im ohrabriti, ko što ja njih hrabrim njihovo odrastanje. Hvala.
Hvala mojoj samozatajnoj kolegici Duši od žene, Luci Čatić, koja je od njih uvježbala. Sebi koji je to na njegov način, koji se tamo treba je dosta sradi, ali naše kolegice za Damjanika da nisi dotrčuo, eto tako, hvala ti beskrajno na tome. I evo ovako, sada mi smo vam, za kraj smo vam pripremili jedno iznenađenje. Radi se o tome da sam ja tako pišući, jer moj prijatelj koji je inače glazbenik Žarko Mamula iz Zagreba, koji čitao tu poeziju i rekao, joj, meni se to sviđa, ja bi nešto uglazbio. I ja sam rekla, pa ajde, evo ti ove sanjare, probaj nešto s tim napraviti. I on je meni to snimio onako na video, bili smo u pozivu i u jednom dahu je to odsvirao. Ja sam rekla, joj, meni se to sviđa, to je to. I evo ga, on je došao, samo za vas premijerno večeras će izvesti sanjare. A što da vam ja mogu još reći na kraju, nego evo, ja se stvarno nadam i obećajem da će ovo biti prva, ali sigurno će biti još moje zbirki. I sanjari, mislim da je u svijetu zaista danas kakav je onako tvrd, grub, pun nekih ružnih vijesti stalno, da je potrebno ponekad malo zastati, zatvoriti oči, odsanjariti i činiti ga mekšim. Eto, hvala vam svima još jednom. Moram ja reći dvije, ne trebaš. Hvala, ne. A mislim, bravo. I sad ćemo doista lijepo uz Gospara Žarka, onako sanjarski nastaviti naš zajednički stol. Bar večer da vas pozdravim, drago mi da ste u tokom broju. Zahvaljujem se Nikici koja je ovako dala jedan lijepi uvod i moram vam stvarno reći da je to jedna jako spontana priča. Ja i Nikica su prijatelji na Facebooku, ja vidim Nikica piše, uvijek ne objavi neku sliku i kao neka pjesma. I sad, nakon nekog vremena ja sam nju pitao, Nikica, jesu to tvoje pjesme? Ja nisam znao vidim. Onda sam počeo to malo više pratiti i čitati i do kraja i jako mi se dopalo. I tako u jednom razgovoru, ja kažem, Nikica, pa to bi trebalo napisati možda i glazbu za to. I onda ona meni kaže da je upravo gotova njena zbirka pjesama Tragovima duše. Ja to uopće nisam znao. Rekao, Nikica, daj, jel imaš neku pjesmu koja malo ima ovako više rime i koja bi se mogla pjevati? I Nikica izabere Sanjare. I pošalje mi to i ja sad to gledam. Vjerujte mi, za 15 minuta je pjesma bila gotova. A vi sad poslušajte. Od snova se ne živi, oni nisu hrana, govore mi ljudi sa stotinama mana. Snovi su za sanjare, za one koji lutaju, potonu na dno ili površinom plutaju. Snovi su za slabe koji stalno nešto traže, snovi su i za džabe, u svijetu ne važe. Dok mudruju mi tako ti majstori života, smiješim im se samo, vjerovati mi je grehota. Jer snovi su za jake, za one vizionare koji pomeću oblake i plavetilom krstare. Oni su ludnjom znaju i okove ruše, pomiču granice s zanosom duše. Zvali sanjari ili nešto poput toga, oni su stvaralački zanos i za
neprobane pute, za one koji se ne boje, na nepravdu ne šute. Ovaj svijet bez snova, ko more je bez soli, snovi su za one koji prko se voli. Očarovni su štapići, što požele to se i ostvari. Oni žive svoja čuda, a zovu i sanjari. Ko čarobni su štapići, što požele to se i ostvari. Oni žive svoja čuda, a zovu ih sanjari. Moram vam reći da nisam dugo doživio. Hvala vam lijepo. Ma hvala vama. Vi ste nas počastili svojim dolaskom i našu Nikicu, vjerujem, kad imate neki prvijenac, kao što je pjesnička zbirka, doista čovjek se osjeća, vjerujem, silno počašćen kada netko poput gospara Žaka Muljačića, koji je, pa možemo reći, glazbena legenda još iz onih vremena kad je glazbena scena na našim prostorima doista bila jaka, a gospod Žarko je bio istaknuti dio te iste glazbene scene. Za više, pođite na internet pa pročitajte. Hvala vam lijepa što ste bili s nama. Predivni sanjari. I evo, zapisao sam tu još nekoliko misli da nešto ne propustim reći. Ova prelijepa pjesma Sanjari je bila ujedno lagani prijelaz iz svijeta poezije u prostor susreta, razgovora i čašice razgovora. Eto, dragi prijatelji, došli smo do kraja. Zajedno smo ovako pročešljali dušu naše Nikice Anić u njenom poetskom prvijencu uz obećanje da je to tek prva u nizu. Držimo te za riječ, draga Nikica. Nekako ne sumnjam, mislim da je u onom našem škafetinu, škrabici čekaju još mnoge pjesme koje su mogle imati zasluženo mjesto i u tragovima duše jedan ovima ovdje. Ono što ne smijem zaboraviti je vrlo jednostavno. Dakle, čašica razgovora, spomenuo sam je zahvaljujući jednom dragom gosparu. On je pelješki vinar, istaknuti gospar Niko Violić, pa evo, zahvaljujemo gosparu Niku što ćemo nakon poezije imati čašicu razgovora uz prava dobra vina i znam da ste svi poželjeli imati tragove duše negdje onako na komončinu sebi kraj kreveta, prije spavanja, idućih nekoliko barem večeri iščitati poneki lijepi Nikićin tekst. Zato vam treba manje od 10 eura, ali samo večeras. Dakle, promotivna cijena ovdje, naravno uz, vjerujem, Nikicu nekoliko riječi i posvetu upravo vama. Što reći nego hvala vam lijepa, draga čeljadi, dragi, mladi. Ne čudi me, Nikica, da je bilo teže malo danas govoriti, jer zbir godišta onih učenika i današnjih slušatelja nije isti. Da. Dragi ljudi, hvala vam lijepa. Evo, slobodno se možete opušteno primaknuti našem stolu ovdje i knjigama naše Nikice, tragom duše. Mi vam još jednom svima zahvaljujemo na dolasku, a ja ću zahvaliti našim predstavljačima, gospođi Mirjani, Pavu i Nikici, posebno
dragim umjetnicama i umjetnicima, našim mladima kojima ostavljamo ovaj svijet u dobrim rukama. Hvala, ljudi, uživajte u našoj prijeći. Bilo je odlično. Ti uvijek začini, mislim, sve je bilo super. Ima naše.
ga, hvala što si došli. Čestitam. Se sam ja zapisala u razredu djece. Čestitam. Evo ga. Hvala. On je dodao još ime. Ono da kažeš nekome Nikica. Ime, zato se da to je njegov komentar. Hvala i čestitam. Ja ću joj sada uručiti knjigu koja je oborila svjetski rekord. Aj pa, ispred jer mi moramo... Ali
Imaš pozdrav večer. Za sve isplakane suze. Ima nam sve zaplašati. Ovdje ću staviti i kreći do smijehu i danas zaplašati. Ne možemo jo. Nema ponovo ću plakati. Evo ga. Ovo su bio od Pariza. Ovo su bio od Pariza. Skip od Pariza. Pariza, come ovo? Ja, ne, samo
završeno. Ja sam mu rekla idite na festival šibenski, odmah. I on mora znati da smo to napravili. Jednostavno nisu, pa se stvarno ponavlja, jedna te ista, ali opet sa njim Što god napisala? Lijepo ću mu napisati, ja njega znam iz mladosti. Eto, hvala. Baš da Kakva linija je? pa se mislim hoće li dalje čekati do zbornice. Dobro, a opet je okucano neka i zašto? Bilo je rečeno, a nije bilo Nije u skladu s vremenom. Nemoj, draga, neću. Moj draga, s djecom neću. To vas čeka. Ajde, Nikice, dođe. Kad ja čekam na sliku. Vidjela. Hvala. Kako si emotivna bila, da nisi mogla ni govoriti, čula sam te. Ne razumijem kako, ne. Sve se, evo, prvi ja nisam stigao. Tiži mi, lijepo si mi reći. Hvala. Ona pjesma, će pričati o student serijalima, ta pogađa u dušu, znaš. Ona što ste vi čitali o student serijalima, ta je posebno. Dođeš te, dođeš. Jednog dana. Evo i ja sad. Evo, hoću. Morate se svako zaposliti. Ide to mi, Dobro, ne znam pisati, znam pisati. Čekaj, nemoj. Kako je čekao vaš prijatelj, kako lijepo pjeva. Jel da?
Hvala, hvala. Kome to ljubi? A, evo ti. Hvala. Kome još? Moramo jeti. Ovo su moji mušketiri, bez suđa. To je tako. Jedan stima. Ono ne treba biti. Jel nadana sam, jel nadana je dobro? Mogu na priredbu s njom. Oprostite što vam se nisam javila, ali sam emotivna. Emotivna si, a baš je bila lijepa. Javit ću se sad. Jedina stavka koja dalje je tvoj sve. Ali bio je tu. Potrudili smo se da bude tu. Yes, ali on dio tebe ti kontrolira. Tako, ajde, molim. Hvala ti. Ona je došla na predstavljanje bez lapisa. Morala je tražiti da je neko traži. Velike grupe, znaš koja je grupa, ne trebam pisati. Jel tako? Tako je. Ovo je poslala Andreja, nije mogla doći. A kako to nisi? Ajde nas sliku, please. Ajde, a poslije ćemo vidjeti. Ima li ih tamo? Hvala. Pitaj dva. Ne protiv Noći, ovo će nekaj Evo, samo da potpišem. No je on u drugoj klubi kad je vidio to u tebi. On je vidio. A onda si bila malo stranješna. školske klupe. Oni su zajedno išli u roze. Da, Kažem, prijatelji u školskim klupama.
prepoznao sve. Evo, sve sam ti rekla. Sve sam ti rekla. Ajde ti pogledaj. Moja sve strana. Ja sam došla jer sam nešto zaboravila. Sve si budao, da? Ja sam došla jer sam nešto zaboravila. Svi zaradi sam. Donijela. Sve strana. Nema gdje ne udara. Prašinu digni. Prašinu digni. Jel tako da je digneš prašinu? Ja znam vas. Raska. Evo ga. Doj da ne pišem. Moj dvor je jedan i moj dvor je dva. Moj je jedan. Evo vam. Stvari samo i osobno. Pa svakom sam napisala nešto osobno. Nemojte mi. Možda se isto Zašto sam dobila? Možda je. Samo malo, kad podigne glas. Samo je malo jačo, malo glas trebaš podići. Evo vam. Hvala. Ja sam ti došla tek prethodno, jer sam imala nešto posla, a onda sam 40 minuta čekala. Moje prvu sezonu Su ljudi po 3 knjige još više. Ja sam se ljutila, morala još tiskati. Ona... Pa ja mislim skoro sve dobila, nešto malo ostalo. Zakasnila je, trebala je bila, ja sam u kulturnom vijeću grada, ja sam rekla što nisi nam napisala, sve bi ti pokrili. Ali već je bila izdata i kad se izda ne možemo. Zato sam ja rekla To je to. Ja se potpuno. Evo ga. Hvala. Ajde, česti, ajde. Sve čekamo da se raščisti. Mama, jesi
čestitam vama, čestitam svima, jedino je tim falio, kad je već sudjelovao, ali svi sve obaveze. Svi sve obaveze. To je moj sin. Nikici kolega. Neka. Baš je ono... Moramo imati pohvaliti, analiza je bila Prije bi kupio knjigu, a nakon toga... Se mora kupiti. Evo Nikice. Kaže da i da ne bi dobio knjigu nakon toga da mora. Ja zaista, evo, on može svjedočiti, ja se jednom pred objednik došla, rekla ja vam moram novo pročitati, nakovno. Ja znam skoro nakovno cijelu. Može ovako? Može. Evo ga. Dobro je. Kome još niste napisali? Jeste svima sad? Još ima. Ali vi ste uljepšali večer. Vi ste napravili da bude spontano. Živ je došla, bila kao dolar 5. Uopće bilo govorilo. Evo ga! A če ne možda vi ostati sjeda, pa da se mi oko vas. Nek možete sjeda. Se kosa potvori. Dobro, sve. Amo, dođe moja. Ali što ti mogu te rođe? Jel nas možete slikati? Aj ti nosaj snimat. Ja što ti? Nosaj snimat. Što ti radi? Ja što ti Valja da ti. Ja ću slikati. Proći tamo. Aj sam most proći, ajmo most proći. Aj snimaj. Još uvijek, aj snimaj. Ništa. Dobro. Čekaj Željko da pođem tamo.
Snimate se ujme. Jedna slika na treba sa mobitelom. S mobitelom treba. Koji mobitel? Evo ovaj na knjizi. Ovaj na knjizi. Da, jel ima zaštitu? Nema. Ima zaštitu. Ima samo Z.